Evo, dobar dan svima. Sve vas lijepo pozdravljam i drago mi je što ste se odlučili poslušati ovo naše današnje predavanje. Predavanje je koncipirano u dva dijela. U prvom dijelu bi vam rekao nešto o važnosti tjelesne aktivnosti u dječjoj dobi. Neće biti predugo, ali bit će zašto je ono značajno i važno, a u drugom dijelu ćemo se dotaknuti sportske prehrane, odnosno zašto je i kakva prehrana bitna i važna u djece sportaša. Pa evo, ja mislim da možemo krenuti, ovdje možete lijepo pratiti. Dakle, tjelesna aktivnost je vrlo važna u dječjoj dobi. Osoba kada se rodi, da bi ispoljila svoj genetski potencijal za sve u životu, između ostaloga i za rast i razvoj, mora na neki način biti i tjelesno aktivna. Jer tjelesna aktivnost je važan vanjski faktor koji utječe na rast i razvoj djeteta. Osim toga, tjelesna aktivnost utječe na funkcionalne sposobnosti kod svakog djeteta, a vidjet ćete kasnije bitna je i za prevenciju raznih kroničnih bolesti koje se u odrasloj dobi povezuju sa stupnjem tjelesne aktivnosti, odnosno neaktivnosti. Ukoliko se premalo krećemo ili nedovoljno krećemo, a previše jedemo ili u dječjoj dobi, kažemo mi dječici, papamo, direktna posljedica koja se javi je debljina. Smatra se da je 20%, dakle svako 5. dijete u razvijenim zemljama pretilo. Naravno, to nije dobro i vrlo je štetno za zdravlje. Osim što debljina ima određene neželjene posljedice za zdravlje, vidjet ćete kasnije koje su to posljedice, često izaziva i nešto što se ne vidi, o čemu se premalo govori, a to su emocionalni poremećaji kod takve djece. Bolesti s kojima se debljina povezuje su šećerna bolest, bolesti kostiju koje zovemo osteoporoza, tumori, neoplazme, odnosno maligne bolesti i bolesti srca i krvnih žila. Današnje vrijeme gdje su roditelji zaposleni, nemaju dovoljno vremena za svoju djecu, dovodi do toga da su djeca izložena prekomjernoj stimulaciji raznim uređajima, od televizora, mobitela i slično, tako da to nosi rizik ka premalom kretanju u dječjoj dobi. Samim time postoji veći rizik razvoja poremećaja pažnje kod takve djece i takva djeca koja su prekomjerno stimulirana nekim uređajima kasnije u djetinjstvu postižu lošije rezultate na području matematike, čitanja, interpretacije pročitanog sadržaja, tako da sa tom stimulacijom treba biti jako obrazan. Dakle, opet navodim važnost tjelesne aktivnosti. Tjelesna aktivnost nije bitna samo u odrasloj dobi, samo u dobi škole, predškole. Bitna je od rođenja, jer vi opetovanim podraživanjem djeteta, dakle igranjem s djetetom, pomicanjem njegovih ekstremiteta, stvarate sve deblje veze između čega? Između živčanih stanica, neurona. Vi stvarate jednu mrežu živčanih stanica koje su spojene sinapsama i te mreže, te veze postaju sve deblje ukoliko je dodir, odnosno pokretanje tijela, odnosno stimulacija sve jača, češća i aktivnija. To se koristi kao temelj fizikalne terapije kod djece koja su na neki način, kažemo, psihomotorno oštećene, ali se rode sa nekakvim krvarenjima u glavu, mozak i slično. Jel? Rekao bih vam primjer vježbanja u najranijoj životnoj dobi, tamo sa nekoliko mjeseci, a to je učenje plivanja kod djece. Dakle, ako želite da dijete nauči plivati, najbolje to učiniti dok je staro svega nekoliko mjeseci. Jer bebama je voda nekako prirodno okruženje. Dakle, može se krenuti već sa nekoliko mjeseci, a utjecaj plivanja, odnosno vježbi u vodi sa dojenčetom, dakle djetetom do godine dana, je osim tjelesnog, psihičkog, socijalnog, emotivnog razvoja, dakle jedan cjeloviti dobar utjecaj tog plivanja. Mnogi se pitaju kako će djeca vježbati u vodi. Pa djeca vježbaju u vodi na jedan siguran način, dakle uz pomoć trenera, uz pomoć osoba koje su za to naučene. Dijete se neće utopiti ako je pod paskom dobrog trenera, a naravno da su zaštićeni sa nekim refleksima koji mu sprečavaju da vodu udahne. Na primjer, dijete tijekom prve godine života, odnosno prvih par mjeseci, ima refleks ronjenja. Što to znači? To znači da ukoliko dijete, odnosno dojenče uronite u vodu, on zadrži dah, naravno da udahne vodu i otvori oči kada je potopljen. Nijedno dijete nije udahnulo vodu, ni nije imalo strah od sljedećeg ronjenja, pokazalo je istraživanje.
Drugi refleks koji dijete ima je refleks plivanja. Dakle, ako bebu do 6 mjeseci stavite u vodu trbušićem prema dolje, beba će početi pokretati noge poput žabe, jel? Vidite, dijete ima zatvorene usta, otvorene oči i pokreće rukama i nogama poput žabe, jel? I evo na ovoj slici jedan prekrasan refleks ronjenja ili diving refleks, jel? Dakle, vježbe ako se počnu u dojenačkoj dobi su vrlo važne. One ostvaruju bliskost roditelja, prije svega majke i djeteta. Majka upoznaje svoje dijete na način da ga dodiruje, upoznaje ga u jednom drugačijem okruženju. Uspostavlja se normalan odnos i komunikacija i majka gubi jedan strah koji je možda imala, naravno može i otac imati taj strah i oni polako gube taj strah prema djetetu. Ali bitno da se kod svake vježbe u tom životnom razdoblju prepusti roditelj osjećajima i razmjeni poruke između djeteta i roditelja. Jel? Povoljan utjecaj vježbe u prvom godini dana života ima na rast i razvoj djeteta, na razvoj njihovih psihomotoričkih sposobnosti. Tako da je važno birati specifične vježbe i zadatke ovisno o dobi i razvojnim karakteristikama djeteta. Sjetite se ranije krvožilne bolesti, pretilost. Vježbe od najranije dobi sprečavaju razvoj krvožilnih bolesti jer utječu povoljno na razvoj krvožilnog sustava. Aktivira se metabolizam, rad unutarnjih organa i žlijezda sa unutarnjim izlučivanjem koje su vrlo bitne u rastu i razvoju djeteta. U današnje vrijeme respiratornih infekcija, COVID pandemija, dišni sustav, ajmo reći, ima jednu od najvažnijih uloga. Svi pričaju o respiracijskim potporama disanju. Kod djece koja vježbaju, na primjer na vodi, dišni sustav se brže, jače razvija i poboljšava se kvaliteta disanja. Ta djeca brže ozdrave od respiracijskih infekcija. Današnji problem je i loše držanje kod djece, tako da vježbe utječu i na lokomotorni sustav ili sustav organa za kretanje, pa se sprečava deformacija skeleta i nepravilno držanje. Na taj način, već od najranije dobi stvaraju se preduvjeti za bavljenje bilo kojim sportom, a naravno utječe se i na psihičke karakteristike od najranije životne dobi. Psihičke pozitivne osobine vježbe imaju na taj način da se kod djeteta uklanja strah od vode, a ona djeca koja su na neki način prehrabra nauče da ipak se moraju nečega i bojati, tako da prestaju biti prehrabri. Djeca se uče radu u grupi, disciplini i postaju uporniji, naravno više vjeruju u sebe. Da bi dijete sve to moglo raditi, mora se naravno zdravo hraniti. To ne znači da mora jesti samo mrkvu, ali može jesti i mrkvu i ostalo voće, povrće, vidjet ćete kasnije što sve ne. Od najranije životne dobi dojenje je prvi izbor u prehrani. Dakle, dijete 6 mjeseci bilo bi najbolje da je samo na prsima ukoliko je majka ima mlijeka i ukoliko je majka zadovoljna, a nakon toga dijete treba dojiti sve dokle god majka i dijete to žele. Naravno, roditelji smiju po nekim preporukama početi dohranu već sa 17 tjedana života djeteta bez opasnosti da će se nešto dogoditi. Pravilna prehrana, dakle od najranije životne dobi pa u periodu malog djeteta stvaraju preduvjet za optimalan rast i razvoj sve do formiranja zdrave odrasle osobe. Kakva je to pravilna prehrana, odnosno zdrava prehrana? To je ona prehrana koja osigurava normalan rast i razvoj. Mi u pedijatriji, u gastroenterologiji i osobe koje se bave djecom, rastom i razvojem često volimo pratiti takozvane percentilne krivulje gdje stavljamo tjelesnu masu, tjelesnu visinu, opseg glave i uspoređujemo ih sa dobi djeteta. Ponekad uspoređujemo i tjelesnu masu sa tjelesnom visinom i gledamo da li se dijete uklapa u normalne postotke. Ukoliko se ne uklapa, tražimo razlog, tražimo bolest. Ukoliko ide iznad tih percentila, onda imamo pretilost, opet tražimo razlog pretilosti. Tako da je prehrana jako bitna za zdravlje djeteta, ali još možda važniju ulogu ima za zdravlje u kasnijoj životnoj dobi i naravno prehrana mora biti od javnozdravstvenog značenja. Kako znamo da se zdravo hranimo? Pa imamo dobru kondiciju, duševno smo svježi, otporniji prema zaraznim bolestima i naravno odrasli imamo nekako punu radnu sposobnost. Sportska prehrana. Dakle, dolazimo do jednog važnog dijela, do drugog dijela predavanja koji se zove sportska prehrana. Po čemu je ona drugačija? Da li mora biti drugačija? Ta prehrana mora zadovoljiti kao i normalna prehrana energetske potrebe i hranjive potrebe djeteta.
mora omogućiti rast, razvoj i naravno očuvati dobro zdravlje. U današnje vrijeme bolesti, manje opasnih, teže, više opasnih, mora zdrava prehrana spriječiti različite bolesti. Mnogi roditelji hrle po sirupe za imunitet, za jačanje organizma, međutim, većina liječnika, većina istraživanja pokazuje da pravilna zdrava prehrana je najvažniji faktor koji utječe na imunološki sustav i na borbu protiv različitih bolesti. Međutim, sportska prehrana mora osigurati učinkovitost sportskih izvedbi, dobar oporavak nakon treninga i natjecanja i naravno, ono što je vrlo važno, spriječiti ozljede. Naravno da odabir hrane utječe na zdravlje, jer svakodnevnim izborom onoga što ćemo pojesti možemo imati koristi ili možemo naštetiti svome zdravlju. Ako mi godinama jedemo jednu te istu hranu, onda ta hrana može napraviti dobro, ali može napraviti i loše stvari, odnosno može imati određene posljedice po zdravlje. Pa možete imati osobu koja je građe normalne ili osobu koja je, na primjer, pretila. Važno je odabrati pravilnu prehranu. Kao što sam ranije rekao, ona pomaže u borbi protiv niza zaraznih bolesti, ali i niza nezaraznih bolesti. Sjetite se, debljina, povišen tlak, povišene masnoće, šećerna bolest, Pothranjenost s jedne strane, dakle premala tjelesna masa i pretilost s druge strane kao prevelika tjelesna masa. Današnji problem je sve veći unos namirnica bogatih energijom. Mastima, šećerima, solima, aditivima, svima nam to paše, sve nas to vuče, svima nam je fino, međutim, hrana bogata ovim što je navedeno crvenim, nije baš najzdravija. Naravno da se ona smije jesti, nije da se uopće ne smije jesti, međutim, treba jesti što manje, odnosno uravnoteženo. Takva prehrana koja nije zdrava dovodi do većeg poboljevanja od nezaraznih bolesti i veliki je zdravstveni i ekonomski problem. Kada početi zdravu prehranu? Pa najbolje je početi već tijekom majčine trudnoće. Jer majka odabire što će jesti, a njen genetski, zdravstveni i hranjivi potencijal utječe na nerođeno dijete. Kad se dijete rodi, opet roditelji i okolina utječu na odabir hrane kod djeteta i na taj način utječu na njegovo zdravlje i na kasniji odabir hrane. Kakva je to preporučena ili pravilna prehrana? To je prehrana koja prije svega mora biti raznovrsna i mora biti uravnotežena. Jer samo takva prehrana doprinosi dobrom zdravlju. Ona će omogućiti odgovarajući unos energije i hranjivih tvari bez stvaranja zaliha, a opet sa dobrim mogućnošću oporavka nakon sporta. Ključ zdrave prehrane je raznovrsnost, ravnoteža i umjerenost. Kada bi se svi toga držali, bili bi jako, jako sretni. I onda dolazimo do nečega što se zove piramida zdrave prehrane, poznata mnogima već od vrtića, osnovne škole pa i kasnije. Nutricionisti puno pričaju o njoj. Dakle, radi se o jednoj piramidi koja obuhvaća sve vrste namirnica, od biljaka, životinjskog i mineralnog porijekla, a svojom raspodjelom pokazuje koje namirnice trebamo jesti i u kojoj količini. Jer ako na taj način jedemo raznovrsnu hranu, onda ćemo dobivati zdravu hranu i u dovoljnoj količini. I na taj način pružamo tijelu sve hranjive tvari koje su mu potrebne, a položaj određene vrste hrane na toj piramidi nam govori u kojoj količini nam ta hrana treba. Dakle, ta piramida ima 5 skupina namirnica koje bi trebali jesti tijekom dana. I ukoliko svaki dan jedemo različite vrste namirnica i svake od tih 5 skupina, ali u prilagođenim količinama, obzirom na spol, dob, potrebe, tada naše tijelo dobiva sve hranjive tvari koje su mu potrebne za normalno funkcioniranje. Piramida ima 4 kata i 5 skupina namirnica kroz koje ćemo sada proći. To su žitarice, voće, povrće, meso, perad, ribe, jaja, orašasto voće, mlijeko i mliječni proizvodi. Prva grupa bila bi nam žitarice. Žitarice i proizvode žitarica jako volimo. Preporuča se odabrati cjelovite žitarice, dakle integralne proizvode, kruh, pahuljice, riža, tjestenina, dok ne preporučamo nikako industrijske proizvode rafiniranih proizvoda od žitarica, kolače, biskvite, kekse, grickalice, koje mogu biti bogate šećerima, mastima, solima i samim time štetne, pogotovo za dijete sportaša. Naravno, dodaju se razni aditivi, boje, arome, tako da slobodno djeca jedu i ove namirnice, naravno, ali ne previše. Grupa namirnica voće. Prezdravo. Odličan izvor vitamina, minerala,
biljnih vlakana koji su bitni za probavni sustav, naravno, mnogih aktivnih tvari poput fitonutrijenata, koji su bitne za očuvanje zdravlja. I ne smije se zaboraviti, voće je dobar izvor vode. Povrće, naravno, svi znamo da mora činiti veliki dio naše prehrane, ali može se jesti i kao međuobrok. Izvor je vitamina, minerala, biljnih vlakana, fitonutrijenata i poželjno je povrće jesti svaki dan da se naravno dobi najviše dobrobiti od tog povrća i očuva dobro zdravlje. Jedna velika grupa namirnica su mlijeko i mliječni proizvodi. Svi znamo, kad spomenemo mlijeko, svi znamo mlijeko jednako kalcij, kalcij jednako kosti. Dakle, vrlo važna grupa namirnica za rast i razvoj, odnosno za jake i zdrave kosti. Vrlo bitan dio u svakodnevnoj prehrani djece. Mnogi pitaju koliko mlijeka bi dijete trebalo piti u dobi malog djeteta. Odgovor je 500 ml, pola litre, ali ako dijete uzima malo manje ili malo više, ne treba raditi od toga problema, osim ako dijete uzima više mlijeka i ima tvrdu stolicu, bude opstipirano velikih problema, onda je uvijek potrebno smanjiti količinu mlijeka. Kako mlijeko? Da li ono malo masno, puno masno? U dobi malog djeteta puno masno, 3,5% mliječne masti, a kasnije nakon 4. godine se slobodno smanji unos masnoća u mlijeku. Poželjno je davati biljna ulja, a izbjegavati, na primjer, margarin zbog takozvanih transmasnih kiselina koje mogu biti štetna. Grupa namirnica meso i perad, riba, jaja, orašasto, voće i sjemenke su važan izvor bjelančevina u svakodnevnoj prehrani. Isto tako vrlo važnih masnoća, ali ne smijemo zaboraviti i važnost minerala kao što su željezo, bitan za slabokrvnost, za krv, cink i selen koji su bitni minerali za imunološki sustav, pa tako da ih neki uzimaju kao dodatak prehrani sa ciljem jačanja i očuvanja imunološkog sustava. I postavlja se pitanje da li djeca sportaši treba imati različitu prehranu od ostale djece. Svakako njihova prehrana mora biti dobro organizirana i planirana, mora biti raznovrsna, treba zadovoljiti ipak veće energetske potrebe, jer to su djeca koja se bave sportskom aktivnošću, povećava se potreba za kilokalorijama i ne smije se zaboraviti redovita i dobra hidracija u odnosu na ostalu djecu. Često se zaboravlja, a ne smije se zaboraviti na pojačane potrebe na unosu energije hranjivih tvari kod adolescenata, dakle kod naše djece od 12 do 18 godina. I naravno da prehrana kod sportaša, djece, mora zadovoljiti potrebe dodatne tjelesne aktivnosti, treniranja, ali ne zaboraviti na potrebe intenzivnog rasta i razvoja. Ne smijemo zaboraviti, treneri, roditelji, liječnici, na doručak i hranjive međuobroke kod djece sportaša, koji su njima naravno potrebni i moraju biti na neki način redoviti. Ključnu ulogu tu imate vi, treneri, imaju roditelji koji moraju djeci prenijeti znanje, moraju dati podršku. Jer vi, ako imate adolescenta, on rijetko prihvaća neke novosti ukoliko zaista u njih ne vjeruje. Pa ako mu roditelj i trener na pravilan način predoči važnost pravilne prehrane i njezinih dobrih posljedica, on će tu prehranu prihvatiti. Dakle, ključnu ulogu imaju roditelji i treneri. Jer oni moraju znati da stanje uhranjenosti sportaša utječe na sportsku izvedbu. A prehrana i odabir hrane utječe ne samo na kratkoročno zdravlje, nego i na zdravlje u kasnijem životu. Potrebe za energijom djece sportaša često su veće od potreba za energijom djece koja se ne bave sportom. Tako da mogu doseći i čak do 4000 kilokalorija, što je zaista puno. A ako uzmete da predškolsko dijete dnevno treba do 1250 kilokalorija, ali potrebe za energijom se mogu računati, postoje formule i to liječnici, sportaši pa i roditelji često znaju, kao i računanje potreba za tekućinom. Ovdje je samo naveden jedan primjer koliko bjelančevina, koliko masti, ugljikohidrata mora biti u nekakvom dnevnom unosu. Koji je to postotak bjelančevina u dnevnom unosu? Na primjer 15%. 50% bilo bi dobro da je životinjskog porijekla. 35% masti. Ugljikohidrati moraju činiti 50 do 60% u ukupnom unosu energije. I naravno ne zaboraviti na unos vlakana, još jednom kažem, koji su bitni za rast i razvoj i očuvanje zdravlja crijeva, probavnog sustava, probiote i naravno za cjelokupno zdravlje.
Dijete od 4 do 6 godina ima veće potrebe za energijom, pa se to seže već na 1650 kilokalorija i malo se onda mijenja taj odnos i bjelančevina, masti, ugljikohidrata. Ovaj slajd nije ovdje da bi to znali na pamet, to lako nađemo bilo gdje na internetu, na Google, to nutricionisti imaju u malom prstu. Ovdje je samo da vidite da se točno zna kolika je dnevna potreba za određenim vitaminima, mineralima. Ali prije svega jelovnik mora biti raznolik. To je najbitnije od svega. Kratko ćemo sada proći kroz ugljikohidrate, masti, bjelančevine i onda se bližimo savjetima, odnosno završetku ovog izlaganja. Naravno, ako dijete jede uravnoteženo i zdravo, ako ima 5 do 6 dnevnih obroka, onda je bitno da u njih stavi sve hranjive tvari, bjelančevine, masti, ugljikohidrate, vitamine, minerale, vodu tijekom dana. Unos ugljikohidrata, naravno, odnosno šećera, prilagodit ćemo potrošnji. To je jednostavno, jel? Ako dijete ima natjecanja ili opterećenije treninge ili u vrijeme oporavka, mora uzimati povećani unos ugljikohidrata. Ako ima trening koji traje dulje od sat vremena, dobro je da ima složene ugljikohidrate koji se polako razgrađuju kako bi se osigurala dovoljna količina energije koja je potrebna da se smanji umor djeteta, da se održi sportska izvedba i da se dijete pravilno oporavi nakon treninga. Naravno, manje ugljikohidrata daćete djetetu tijekom lakših treninga ili kada odmara. Jel? Što se misli pod složenim ugljikohidratima? Misli se na integralne žitarice, povrće, mahunarke, voće, orašasto voće i sjemenke. Odnosno, oni su izvor složenih ugljikohidrata. A što treba izbjegavati? Ono što možda i volimo ponekad uzeti, kao što su grickalice, pekarski proizvodi, kolači, slatkiši, zaslađeni napici. Jel? Jer tijelo može pohraniti samo određenu količinu ugljikohidrata. I zato je bitno da u svakom obroku ima izvor složenih ugljikohidrata da bi se nadopunila potrošena energija. Ako idemo na bjelančevine, odnosno proteine, dolazimo do toga da su potrebe za unos bjelančevina kod sportaša veći, ali treba ih opet pravilno rasporediti tijekom dana. To znači da u svakom obroku treba biti dobar izvor bjelančevina, na primjer jaja, mlijeko, mliječni proizvodi, manje masno meso, riba, grahorice, orašasto voće, jer bjelančevine su važne za dobar oporavak mišića, za rast i razvoj i naravno za pravilno funkcioniranje organizma. Svaki enzim u našoj stanici je zapravo jedna vrsta bjelančevina. Tako da su i bjelančevine i ugljikohidrati važni za oporavak nakon treninga i natjecanja, a mogu se konzumirati na primjer mlijeko, mliječni proizvodi, nekakav jogurt s voćem, povrće s mesom, sve s ciljem da se osigura što brži i bolji oporavak. Masti nisu uvijek nužno nezdrave, jel? Masti su važan izvor energije uz ugljikohidrate, tako da od 20 do 35% moraju biti zastupljene u ukupnom dnevnom unosu. Treba paziti da nemamo u hrani, u svom jelovniku previše zasićenih i transmasnih kiselina, na primjer masnoće u mesu, mliječnim proizvodima, pržena hrana, pekarski proizvodi koji mogu imati štetne posljedice za organizam. Bolje je imati nezasićene masnoće kao što su maslinovo ulje, sjemenke lana, čija, suncokret, buče ili plava riba, a smanjiti naravno unos zasićenih masti iz svinjske masti, maslaca, masnog mesa. Izbjegavati treba transmasti koje mogu biti štetne, a opet unositi dovoljno ili više omega-3 masnih kiselina koje ima u plavoj ribi, sjemenki lana, čije, orašasto voće, koji mogu naravno pomoći u pravilnom rastu i razvoju, ali važne su i kasnije kao prevencija raznih kardiovaskularnih bolesti. Djeca sportaši imaju veće potrebe za vitaminima i mineralima, ali naravno oni se uglavnom raznovrsnom i dobro planiranom prehranom unose u dovoljnoj količini. Međutim, treba paziti na dovoljan unos željeza, kalcija i D vitamina, ali ako imaju djeca pravilnu prehranu koja je ovdje navedena, koja je bogata mliječnim proizvodima, mesom, ribom, jajima, orašastim voćem, povrćem, voćem, sjemenkama, integralnim žitaricama, dobivat će dovoljno željeza, kalcija i D vitamina. Ne smije se zaboraviti na dobru hidrataciju. Kasno je kad je dijete, a i odrasla osoba, žedna. Dakle, onda je već došlo do određenog stupnja dehidracije. Tako da moramo misliti na dovoljan unos tekućine i to najbolje vode.
Dakle, moramo poticati djecu sportaše, a i ostalu djecu da redovito piju, da redovito nose tekućinu, jer moraju steći naviku dobre hidracije. A to je odgovornost roditelja i trenerima da pomognu djeci sportašima da budu dobro hidrirana. Dakle, voda mora biti raspoređena dobro tijekom dana. Redovito se mora piti, a najbolji način na koji će procijeniti da li su dobro hidrirani je ako redovito mokre urin koji nije pretamne boje, dakle svjetlo žute boje, urin, normalna boja kože, jezik koji nije suh, bijelo obložen, znači će da je dijete dobro hidrirano. Postavlja se pitanje dodataka prehrani. Pa tako mnoga djeca koji idu na primjer u teretanu vole uzeti proteine i razne druge sastojke koje naravno ne preporučamo. Korištenje proteinskih pripravaka nema smisla, jel? U sportskih izvedbi ili za rast mišića, jer mogu čak raditi problema u zdravlju kod djece. Naravno, ako se oni koriste pod nekim nadzorom i radi nekakve prave potrebe, onda se mogu uzeti, ali ne preporuča se uzimanje. Ne preporuča se korištenje zaslađenih, gaziranih i sportskih napitaka umjesto vode. Jer neka djeca se nekad znaju udebljati ako uzimaju previše takvih napitaka, jel? Mlijeko, čokoladno mlijeko, prirodni voćni sok i juha mogu biti dobra zamjena sportskim napicima, jel? A djeca često i vole, pogotovo na primjer čokoladno mlijeko, prirodni voćni sok, jer daju dovoljno ugljikohidrata, tekućine, elektrolita, pa čak i bjelančevina i vitamina. Ne preporuča se da djeca uzimaju te sportske napitke, a nikako energetske kofeinske napitke koje daju krila i slično, jel? Tako da ni multivitaminski ni slični dodaci prehrani ne bi se trebali koristiti ukoliko je prehrana raznovrsna. Multivitaminski pripravci rijetko mogu naškoditi djetetu, opet kažem ako se uzimaju u dobroj dozi, pravilnoj dozi, pod nadzorom. Međutim, ako je prehrana pravilna, nema potrebe za njom. Ponekad treba nadoknađivati željezo i kalcij, ali pod nadzorom liječnika, roditelja koji se razumije u to ili nutricioniste ili naravno trenera, jel? Završio bi sa nekoliko savjeta, a to je da je potrebno dobro organizirati prehranu i hidrataciju djeci sportašima. Da se prije ili poslije treninga mogu složiti domaći, hranjivi, manji obroci koji se mogu ponijeti u školu, na primjer, jel? U autu se mogu jesti ili na putovanjima i mogu biti dobra pomoć u njihovoj dobroj prehrani, jel? Fermentirani mliječni proizvod sa voćem, orašastim voćem, sjemenkama lana, čije, suncokreta, vrlo se lako priprema kao i neki smutiji, a djeca ih često vole. Pogotovo sportaši, daje im brzo osjećaj energije, zdravlja i dobre hidracije, jel? Domaći nekakvi mafini uz dodatak orašastog voća, opet lan, čija, vidite da puno spominjemo sjemenke lana, čije su zdrave, razni sendviči od integralnog kruha sa šunkom, sirom, jajima, raznim zdravim namazima mogu djetetu sportašu vrlo puno pomoći prije aktivnosti, a i u fazi oporavka. Kad dolazi dijete do natjecanje, treba dobro planirati i organizirati prehranu. Savjet je da do 2 sata prije natjecanja konzumiraju obrok, ali on mora biti onda lagan, ne smije biti prejaka, preteška hrana. A u savjetovanju i nadzoru prehrane i hidratacije sportaša važnu ulogu imaju prije svega treneri, koji naravno savjetuju i nadziru tu dobru prehranu, i ne smije se zaboraviti savjet nutricioniste ukoliko imate sportaše koji su na onim jako visokim razinama i jakim treninzima, gdje nutricionist može puno pomoći. Vrlo je važno da svi skupa djelujemo na stvaranje pozitivnih prehrambenih navika i potrebe za fizičkom aktivnošću kod naše djece. Ne samo djece sportaša, ali naravno kod djece sportaša, jer oni su jedna osjetljiva populacija koja puno trenira i moramo na njih jako paziti da ne dođe do ozljeda, da se pravilno oporave i da isto tako nemaju kasnijih neželjenih posljedica ukoliko dođe do nekih problema sa prehranom. Evo, zahvaljujem se na pažnji.